Proizvođači su bili impresionirani onim što su vidjeli. Na jednom mjestu mogli su da sagledaju nivo razvoja organske poljoprivrede zasnovan nauci, inovacijama i istraživanjima u ovoj oblasti. Edukacija na tom planu vrijedna je našim proizvođačima kako bi stvorili viziju dalje sustavnog razvoja i uspješnije koristili iskustva kolega iz razvijenih zemalja. U sklopu sajamske ponude važno mjesto zauzimale su poljoprivredne mašine čiji je rad bio demonstriran na oglednim parcelama koje se prostiru na oko 15 hektara. Pa bilo je nas 24 organske proizvođače iz Crne Gore, a najviše proizvođača iz Bijelog polja je bilo u toj studijskoj posjeti, nas je bilo 7 iz Bijelog polja. Pa podsjetili smo proizvođača organske hrane u Francuskoj, gdje nam je bila domaćin predsjednica svih organskih proizvođača Francuske, gospođa Ellen. Mi smo posjetili proizvođače razne u Francuskoj i 2 dana smo bili na sajmu u Valencijanu. Šta je to novo što ste vidjeli, a što nismo znali do sada? Pa vidjeli smo mnogo toga, oni su mnogo ispred nas što se tiče organske proizvodnje, imaju bolju mehanizaciju, sve je bolje i naprednije kod njih, ali mi imamo mnogo bolje uslove i predispozicije za proizvodnju organske hrane. U svakom slučaju, da li je dogovorena neka saradnja između francuskih proizvođača i naših? Da, dogovoreno je, već smo stupili u nekakve kontakte i u budućnosti ćemo više sarađivati i mnogo smo toga ipak prihvatili od organskih proizvođača Francuske. Da li će u narednom periodu biti nekih savjetovanja na tu temu u vašoj organizaciji, da približite sve to poljoprivrednim proizvođačima Bijelo polje, šta ste vidjeli u Francuskoj? Da, bit će, nadam se, već ćemo i da se organizujemo mi kao organski proizvođači u Bijelom polju, a nadam se da ćete vi nas propratiti u svim našim aktivnostima. Dakle, u svakom slučaju ocjenjujete izuzetno pozitivno u poziciju. Izuzetno, baš izuzetno i mnogo smo toga novih saznanja usvojili i vidjeli mnogo toga u Francuskoj, što ćemo pokušati da primijenimo kod nas u Bijelom polju u našoj Crnoj Gori.